Sada ćemo proći putem desno gdje nije zatvoreno. Upravo je prošao jedan taksista. Nije platio ulaz jer je on taksista, dakle komšija, jel, ili možda radi u Mitrovačkom komunalcu. Prošao je. Dakle, tamo se plaća ulaz u vašar, skrenete desno, ne plaća se, bar za sada. A tamo vas naprednjaci brže, jače, bolje orobe za 141 dinar pošteno vraćaju kusur, zna 150 vrate 9 dinara. Brže, jače, bolje u Europu i u svet. Evo, ljudi su neki već obavili kupovinu, parkirali su se u ovu ulicu gdje ne plaćaju ulaz u vašar. Ovdje također levo možete proći na vašar. Ovdje je rampa, također se plaća ulaz. Okolo ima put kojim također možete doći na vašar, mada evo mi smo sada na vašaru. Sada smo već na vašaru, ovdje se ne plaća ulaz. Dakle, ako prođe, prođe. Naprednjačka vlast će vam uzeti 141 dinar. I sada odlazimo sa čuvenog rumskog vašara koji, ako nikoga nije do sada uništio, naprednjaci su na pravom putu. Mnogi ljudi se žale, s punim pravom.